koncertno predstavljanje novog albuma Braća Teofilović u Močvari. Promocija spota Ti mi praviš nemir grupe Dobra priča. Ove nedjelje kod Dalibora Petka družimo se sa Željkom Samardžićem. Zakazan novi datum koncerta Gastarbajter Trubadur Zorana Predina u Lisinskom. Premijera spota za pjesmu Mijenjaš moje boje. Izvodi Vinil 33. Braća Teofilovići predstavili su u Močvari svoj novi album Element nakon 6 godina diskografske pauze. Album se već u prvom tjednu od izdanja probio na 10. mjesto top liste prodaje albuma, a selekcija pjesama je kao i obično očaravajuća. Pokušali smo da napravimo neki presjek našeg dugogodišnjeg rada preko blizu 30 godina rada i onda neka iskustva, šta su te pesme koje je publika prepoznavala. Najčešće na disku se najviše nalaze pesme koje su pevane na koncertima, a nisu se našle na izdanjima. I neki, možda, da kažem, i reizdanja nekih pesama koje su onako uspjele da se iznede kao najbitnije, kao i par nekih pesama koje su potpuno nove, nismo imali prilike ranije da ih izvodimo ni javno i to je to neko izdanje koje je napravljeno kao jedna cjelina. Spektar pjesama na albumu je širok, tradicionalne balkanske pjesme dobivaju potpuno novo ruho, izvedene u svjetski poznatom dvoglasju braće Ratka i Radiše. Imamo jednu čak pesmu iz Dalmacije, imamo dosta iz Makedonije, sa Kosova, zapadne Srbije, tako da jedna romska, himna romska, Djelem Djelem, koja je onako baš neobična u odnosu na sve do sada što smo čuli, tako da je to onako disk koji mislim da je jako interesantan i zanimljiv i da može bude jako slušan kod ljudi. Nakon gotovo 30 godina uspješne karijere, njezin presjek na novom albumu došao je spontano i zaokružio priču koju su braća započela još davnih dana u zboru. Logično je da u nekom trenutku vi se odlučite i na nešto da odlučite se da napravite takav disk koji će sublimirati sve neka naša muzička iskustva, sve neka naša muzička razmišljanja i ono što je nekad bilo na disku i ono što je bilo na koncertu i nešto novo što se rodilo u međuvremenu. Mi pravimo ploču, odnosno disk po svom konceptu, onaj konceptualan, tako da svaki disk ima neku svoju priču, pa tako i ovaj naslov Element ima svoju priču. Braća Teofilovići su se iskazali kao sila u glazbenom i umjetničkom svijetu svojim unikatnim izričajem. No ljubav i nepreslušna inspiracija koju gaje prema tradicionalnoj glazbi nije nastala slučajno. S obzirom da potičemo iz hora, kako bi ovdje rekli, zbora, neko to dugogodišnje iskustvo i harmonsko i tako dalje, opredeljenost i stil pevački koji ipak mora i da se menja u odnosu na hor ili solista. Ove opredeljenost je za ovaj način pevanje mi je hor nedostajao, a Ratko i ja smo kroz svoje glasove, kroz svoje vreme, kroz svoj trenutak i kroz svoje razmišljanje dali tu neku novu notu toj muzici i mislim da smo u tome uspjeli. Glazbeni dvojac nastupao je na pozornicama diljem svijeta i predstavili su regionalnu tradiciju desecima različitih kultura i publika. Kao kultni pjevači imaju susreta i s mnogim mladim snagama koje se žele iskazati i ostvariti, a koje upravo u radu braća Teofilović vide nit vodilju. Znači, tim mladim glazbenicima, mladim muzičarima koji žele da se bave, ja im samo savjetujem da moraju čvrsto vjerovati u to i voljeti to, a sve ostalo će da dođe ili neće doći. Ratko i Radiša 2022. već su ispunili datumima i nastupima diljem svijeta na oduševljenje publike, nakon posljednje 2 godine proriđenih nastupa. Evo, ja ću reći da smo već zakazali 2 koncerta u Poljskoj krajem maja i imamo u julu 2 koncerta i otvaranje velikog festivala kod Leipziga u Rudolfstadt festival. Tako potpisali smo već ugovor, ali sve doduše sve uvek pod koronom, ali se nadamo da će to leti biti izvodljivo, jer je to ogroman festival i traži ovakvu kamernu formu. Mi koristimo tu mogućnost da predstavimo to ponovo u Njemačkoj, pošto smo već imali nekoliko turneja. Dobra priča glazbeni je projekt Udruge Potepuhi i Udruge Antropos, koji radi na tome da istakne što sve ulazi u stvaranje glazbene snimke, spota i realizaciju nastupa, a često se ne vidi i nije u centru pažnje. Dobra priča je jedan hvale vrijedan projekt koji će pomoći mladim glazbenicima, ali svim kreativcima da se uključe u svijet glazbene medijske scene, da se ne boje, ali isto tako da shvate taj posao ozbiljno, da je zapravo tu potrebno puno odricanja i puno suradnika sa strane koji će taj proizvod, odnosno pjesmu i spot, učiniti onakom kako ju mi vidimo u medijima.
Dobra priča nastala je unutar većeg projekta Od demo do profi i okupila mlade glazbenike koji su pod vodstvom Dajane Podolski vidjeli kako je to stvoriti singl, spot i koncert, te sudjelovali u glazbenom putu od ideje do završenog proizvoda. To je projekt u kojem se može vidjeti koje sve stvari trebaju od početka, od jednog demo benda do jednog profi benda napraviti. Znači, koliko ljudi je zapravo uključeno u projekt, koliko je to zapravo komplicirano kad čovjek malo uđe više u to. Grupa je objavila pjesmu Ti mi praviš nemir u produkciji Croatia Recordsa i spot u režiji Gorana Horvatineca. Pjesma Ti mi praviš nemir nastalo u sklopu projekta zapravo, jer u tom projektu smo gledali kako da napravimo uopće pjesmu koja bi bila možda radio friendly, pogotovo danas kada u rock žargonu, rock žargon nije toliko popularan, jednostavno naprosto danas. E, pokušali smo napraviti pjesmu da bude što, zaokružiti da bude što više profi, gledali smo na svaku sitnicu. Voditeljica svega je Dajana Podolski, profesorica u srednjoj školi primijenjenih umjetnosti, koja već dugi niz godina surađuje s glazbenicima i učenicima na aktivnostima izvan kurikuluma, budući da je, kako kaže, u školi premalo sati posvećeno glazbenom. Pa mi je došlo na pamet da je bilo dobro napraviti takav jedan projekt gdje će se pokazati zaista put jednog demo benda, ali ne neko koji je već radio nešto, nego da oformimo bend iz početka i da zaista na njemu, da se i oni, da ne glume, nego da se zaista osjećaju onako kako je. Dobra priča je na promociji spota imala i predgrupu, gitaristički duo Laru Mariju Brunović i Matiju Dragojlovića, učenike svestrane profesorice Podolski. Ovo nam je prvi zajednički nastup, inače nastupali smo zasebno zbog toga što idemo u glazbene škole i sviramo solo, ne? Ali ovo, jako smo uzbuđeni zbog ovog i jedva čekamo nastaviti sa drugim nastupima. Ovo je dobar način na koji se pokaže ljudima kako se radi profesionalno, kako se radi dobro i da se može napraviti nešto dobro čak i u Hrvatskoj. U novoj epizodi Dalibor Petko Showa čeka nas nova doza pozitive, jer u goste dolazi Željko Samardžić i uz goste iznenađenja priprema nezaboravan program. Željko je do petka navratio uoči velikog povratka u Zagrebačku arenu 2. travnja. Jedna čekamo taj zagrebački koncert koji će po mom mišljenju biti zaista zapamćen. U svakom slučaju mislim da će glavnu riječ kad su gosti u pitanju biti svi oni koji će biti u stvari prisutni, oni koji su uzeli svoje ulaznice i oni koji će zajedno sa mnom pjevati, jer ja sam siguran u to da moje pjesme čak bolje od mene znaju. Petko je i ovog puta pripremio par zabavnih izazova, a o čemu je riječ provjerite sami za sebe ove nedjelje u 15 sati. Veliki pozdrav svima, ja sam Željko Samardžić. U nedjelju me gledajte kod Dalibora Petka Show. Veliki pozdrav s ljubavlju i poštovanjem. Ćao. Umjesto u četvrtak 3. ožujka popularni kantautor Zoran Predin na pozornicu koncertne dvorane Vatroslav Lisinski stiže 7. svibnja. Koncert pod nazivom Gastarbajter Trubadur ime dijeli s jednim od dva nova Predinova albuma koji su na digitalnim platformama objavljeni prošle jeseni, a od veljače su dostupni ekskluzivno na vinilu. Zoran Predin prije 3 godine rasprodanim koncertom u Lisinskom proslavio 40 godina uspješne karijere, a u ožujku 2020. predstavio se u još jednom posebnom izdanju uz Zagrebačku filharmoniju. Na ovogodišnjem koncertu trebao je nastupiti uz Tonči Grabušić Kvintet, glazbenicima s kojima je snimio nove albume na hrvatskom i slovenskom jeziku, Gastarbajter Trubadur, Tak šnih već ne delajo. Kao gosti nastupit će Damirov Django Group. Pjesnik sa margine, nedovršenih stihova, bez pigmenta boja, crno-bijela fotografija. Skitnica bez luke u moru pjesama, kockar bez limita, o tebi ovi san. Nije ono samo priča, neki loš klišej, mijenjaš moje boje, moj si bolji svijet. Nije ovo samo priča, neki loš klišej, ti si moja muza i
zazivaš u meni ono najbolje. Jedini moj je. Ja sam sanjar nove rime, novih noca akorda, obojani svakim slovom tvoga imena. Skidnica bez luke u moru pjesama, kockar bez limita, o tebi ovisam. I nije ovo samo priča, neki loš kliše, mijenjaš moje boje, moj si bolji svijet. I nije ovo samo priča, neki loš kliše, ti si moja muza, izazivaš u meni ono najbolje. Povio sam cestom bez mirisa, gradom duhova bez okusa, bez kompasa vođen, s tobom ponovo sam rođen. Neki loš kliše, mijenjaš moje boje, moj si bolji svijet. I nije ovo samo priča, neki loš kliše, ti si moja muza, zazivaš u meni ono najbolje.